Martine, čestitke na velikoj pobjedi, tebi naravno na fantastičnom nastupu. Nismo iskreno znali da u svom arsenalu posjeduješ i takav slobodnjak. Prvo da rečer, hvala vam na čestitkama. Ništa, jako teška utakmica. Slobodnjake sam u zadnje vrijeme, trener me stavio u Dinamo da izvadim prekide. Mislim, vježbam to stalno i eto, isplatilo se sad. Što se tiče same mlade reprezentacije, vama izuzetan podstrek i samopouzdanje pred kontinentalnu smotru koja vam slijedi u lipnju. Pa da, definitivno. Mislim, Engleska je vjerojatno možda i najjači protivnik koji možemo igrati. Mislim da smo bili smo disciplinirani, imali smo plan kako igrati protiv njih i eto, na kraju smo pobijedili. Čestitke još jednom i čestitke na fenomenalnom pogotku. Ne znam jesi li svjestan toga, ali postao si viralan. Pa ne gledam ja sad to toliko, imam već utakmicu u subotu, tako da se okrećem tome. Hvala puno i sretno. Hvala vam.